Dobar dan, ja sam Anita Kajzer i se pozdravljam iz Udruge invalida Rada Zagreba. To je, rekla bih, najveća udruga osoba s invaliditetom na području cijele Republike Hrvatske, obzirom da mi okupljamo oko 9000 članova s područja Grada Zagreba i Zagrebačke županije. Dakle, najteže što se desilo tijekom COVID-a, odnosno lockdowna, je bilo to što su naše osobe teško pokretni. Dakle, članovi su teško pokretni, starije životne dobi i jako velik broj u samačkim kućanstvima. Znači, glavni problem je bio nabavka osnovnih životnih namirnica, lijekova. Strah je ovdje bio velik prisutan. Znači, to je bio najveći problem u tom trenutku. Prvobitno smo krenuli zvati naše članove za koje smo procijenili, odnosno znali smo na temelju naših podataka da su sami i bolesni, te smo im nastojali pomoći, osim što smo podijelili pakete što smo dobili iz donacije, također smo i mi sami odlazili u dućan po lijekove. Osim toga, snimili smo nekoliko, pa preko 20-ak video klipova, gdje smo im nastojali približiti aktivnosti koje smo inače provodili ovdje. Znači, mi ovdje u našim prostorijama imamo preko 30 različitih aktivnosti. Međutim, nastojali smo im to putem YouTube kanala nekako približiti kod kuće. Pa su to tako bili, znači, edukativni videoklipovi kako sašiti masku, kako izraditi svijeću. Imali smo vježbe, kineziterapijske vježbe, također plesove i nekakve smiješne anegdote, dramske, skečeve i tako. Na taj način smo se pokušali približiti im, ali moram reći isto tako da smo u suradnji sa Volonterskim centrom Zagreb i sa SKAC-om, Studentski katolički centar Palma, i njihovim volonterima nekako se to zaista zahuktalo, znači i što se tiče telefoniranja, studenti su dolazili ovdje telefonirati, i što se tiče terena. Tako da smo zaista nastojali pokriti maksimalan broj naših članova u potrebi i to radimo i dalje, jer ih ima jako puno, znači mi nismo gotovi. Dakle, kad je krenula ona karantena, dobili smo od ustanove Dobri dom, to je u okviru Grada Zagreba, odnosno Gradskog ureda za socijalnu zaštitu i osobe s invaliditetom, jednu određenu, odnosno oko 80 paketa živežnih namirnica. Oni su nam to dostavili, naime rekli su da oni nemaju mogućnosti to dostaviti i da mi u principu sami procijenimo kome. Naravno da su naše potrebe veće, ali bili smo sretni sa tih 80 paketa i uključili smo se svi djelatnici. Također smo tražili volontere, ali uglavnom u tom trenutku kako je sve bilo zatvoreno, kako ljudi su bili u strahu izaći uopće na ulice, tako smo mi krenuli podijeliti te pakete. Ljudi su bili ganuti, ljudi su plakali od sreće, straha, panike. U svakom slučaju taj čin znači nije bio samo dostaviti namirnice, nego i jednu podršku i da dobiju osjećaj da nisu sami. Uključili su se volonteri Volonterskog centra Zagreb i studenti, odnosno studenti iz Katoličkog centra Palma iz Zagreba. Također se uključilo i veliki broj naših članova koji su bili dostupni, obzirom da nisu mogli po terenu, ali su bili dostupni na način da su davali psihološka i psihoterapijska savjetovanja od kuće. Mi smo svi bili dostupni na telefone, tako da, evo, što se tiče samih donacija, evo, to je sad krenulo nekako, dobili smo, evo, prije par dana ove beskontaktne toplomjere, kako bi naše članove koji dolaze ovdje mogli zaista zaštititi maksimalno. I što se tiče maskica, to su naši volonteri šivali i svim našim korisnicima koji su trebali te maskice smo im podijelili.
Dakle, smatram da je ova kriza donijela dobro i pozitivno. U svakom slučaju, što se tiče samih ljudi, što se tiče solidarnosti i empatije, znači svima nam je isto, isto u smislu napada na virus, sve isto, znači ne možemo reći tebe hoće, tebe neće, kad je potres, gdje se čovjek zatekne, zatekne se. Dakle, to je ono što nas povezuje, znači u nevolji smo svi isti, pod istim nebom, i mislim da su ljudi svakako krenuli pomagati, ali mislim da su isto tako krenuli pomagati kako bi sami prestali razmišljati o svojim strahovima. Znači, to je jedna izvanredna psihoterapija za svakoga, evo, tko se boji, tko je u depresiji, evo, pozivam sve da volontiraju.